Koji drugi dan ću... Ajde, kako je vama, zbog čega ste uzimali leđnjak? Joj, nemoj me sad, treba... Ajde, samo recimo. Da se pripremim, Što se priprema, pa prigodno? Ne mislim ono, ne. Je li vam dobro sada? Sad je više nego dobro. I koliko ima da ste trošili, da ste uzimali? Pa nosio sam ga nešto godinu dana nosio i sad ništa ne osjećam, ni kičmu, ni rame, ni one sve što sam tegobe imao. A je li koristite fizijatre i ništa? Ništa više, ništa. Nema više? Ništa više, čak sam prije kad sam dolazio na nogomet išao na masažu, sad ni to ne koristi jer mi ne treba, ne osjećam. Mi ćemo sad vas snimiti kako igrate, da ne ispadne ono reklamerski. Da. A recite mi, je li sinu bolje? Je, i njemu je bolje. I sinu je bolje? Isto je. Koliko on dugo nosio? Pa on je nosio isto jedno 3 mjeseca poslije mene, a i bilo mu je odmah bolje. I oni kažu, tata, meni sad stvarno više ne treba. Da. I vi i dalje stojite ono ko ima križobolju, da? Sigurno da koriste. Koliko ste vi mjesečno trošili na fizijatre i na druge Pa išao sam na 3-4 mjesta i pokušavao sam... Je to bilo tjedno, mjesečno, dvotjedno? To je bilo 2 put mjesečno, ali to je trenutačno bilo mi kao dobro, ali poslije to opet nije, poslije se vraćalo na staro kako je i prije bilo. No međutim poslije... Ako vas budu gledali u Evropi, šta možete poručiti Evropi za leđak? Pa ne samo Evropi, nego svim ljudima koji na svijetu pate od križobolje, od takvih stvari koji... A šta vi igrate ovdje na igralištu? Pa igram... Golman ili? I igram, a i nekad i branim. Danas ću igrati. Danas igrati? Mogu ja snimiti onda i... Može li jedan okršaj s Čončom, znači Čonč u drugoj ekipi, on je legenda. Vidjet ćemo kad se budemo podijelili. Dobro, gospodine Mata, hvala lijepa.